rekli ste imate dobru komunikaciju i sa BIM-om, sa HNS-om, započeli ste to prije jedno 3 mjeseca. Dok su stigli ti razgovori i pregovori? A jako su kompleksno pitanje i ne možete očekivati da nešto se nije 20 godina riješilo, da se riješi preko noći. Ako govorimo o maksimirskom stadionu, isto tako ako govorimo o lokaciji Zagrebellu, koja je ovih dana isto tako u fokusu javnosti vezano za interese i Dinama i Hrvatskog nogometnog saveza i trenutnog korisnika, to je NK Zagreb, s kojim grad Zagreb vodi spor vezano za korištenje te lokacije. To su sve na neki način neriješeni problemi koji su ono godinama, a i desetljećima akumulirani i radimo ono punom parom da se razriješe, ali naravno da smo pažljivi oko svakog koraka pravnog i na drugi način da ne napravimo neku grešku, jer jedno kad to riješimo onda će to desetljećima funkcionirati. Hvala.